Da, pao nam je kreditni rejting. I sad bi ja trebao likovati zbog toga. Kad smo mi formirali Vladu, nama u početku kreditni rejting koji nikad nije bio bog zna šta i koji smo naslijedili kako smo naslijedili, nije padao. Ali ako ćemo biti odgovorni, razgovarat ćemo o drugim stvarima. Dakle, niti ćemo se mi naslađivati time što je Hrvatskoj pao kreditni rejting, jer dostava kreditnih agencija već 7 godina nitko ozbiljan previše ne drži. To je ono što vam ja mogu reći kao svoj stav i kao utjehu. Jer da je tako, onda kamatne stope ne bi padale kao što padaju na državni dug, pa i Hrvatskoj. Tako da se danas zadužujemo znatno, znatno jeftinije ili manje skupo nego prije 4 godine ili 5 godina i sve druge države. Stalno spominjemo Europsku komisiju. Ajmo se i od toga malo relaksirati. Mi smo s Europskom komisijom pregovarali, nismo ih nikad gledali u oči i lagali, ali smo radili na kraju priče po svom. I da nismo tako radili, da nismo čuvali određene socijalne kategorije i da nismo udarali na agregatnu potražnju smanjivanjem plaća, mirovina i svega što su tražili od nas, onda rasta zadnjih 5 kvartala ne bi bilo. I vi ne biste mogli ovako optimistički govoriti o stvarima koje nam sada ovdje stavljate na stol. Ja uopće osobno niti emotivno ne doživljavam to što niste ni jednom riječju spomenuli ono što nam je ostavila prethodna vlada, a to je red. To je 5 kvartala rasta. 5, a vi nadogradite plus. 5+, to zvuči poznato. Dakle, imate šansu na 6+, i dalje. I to je zdrav rast. On je baziran na izvozu, na rastu industrijske proizvodnje, na rastu prihoda od usluga koje su izvozno orijentirane, a to je turizam, na investicije u turizmu preko HBOR-a. Prošle godine je 25-26 novih hotela otvoreno na Jadranu. To je novac, to su skupa mjesta na kojima se više zarađuje, na kojima se... U redu, nisu neke velike plaće, ali se i više plaće isplaćuju. To je dobra priča. Europsku komisiju treba slušati i s njom surađivati, ali se ne njome pokrivati i služiti kao izgovorom. Imaćete težak posao. Ja ću vam reći šta mislim u ovom kratkom vremenu i onome što ste radili ili što niste radili zadnjih 40 ili 50 dana. Međutim, vladi treba priznati i ovoj i svakoj budućoj da se nalazi u teškoj situaciji i da u stvari ima velikih problema kreirati novu potražnju, agregatnu potražnju, jer za to nema instrumente. U principu postoje 2 instrumenta za kreiranje potražnje. To je primarna emisija, dakle tiskanje novca, što već prema Washingtonskom konsenzusu i drugim dogmama neoliberalne ekonomije nitko ne smije raditi. Naravno, jedno je kad si u eurozoni, pa kad ti Frankfurt diktira šta smiješ, a drugo je kad imaš svoju nacionalnu valutu kao Britanci, rezervnu valutu kao američki dolar ili ovi u Europskoj uniji koji još uvijek nisu ušli u euro. I oni ponešto mogu. Mi ne možemo u tom pogledu ništa. Ne možemo ništa. Tiskanje novca je danas nešto što zvuči kao kletva, to nitko ne radi i taj instrument nemate. Drugo je kreditna ekspanzija koja se također može poticati od strane države. Ni to ne možemo. Dakle, šta je ostalo? Šta je jedini izvor de facto primarne emisije? Europski fondovi. Europski fondovi. Milijarda ili koliko godišnje. I o tom novcu mi vitalno ovisimo i na njegovoj 100%-noj iskoristivosti, ja ću reći to je nerealno ambiciozno, a vi me razuvjerite i želim vam sve najbolje, na tome vi bazirate projekcije ovog proračuna. Neka mi bude dopušteno da kažem da to nije realno. Mi smo u tom poslu bili nadprosječno uspješni, a mjerimo se s konkurencijom i kolegama iz Europe u sličnom i istom vremenskom razdoblju. Međutim, tu postoje realne granice. Pelješki most će se vjerojatno početi graditi. A nadam se i pruga Rijeka-Zagreb, za koju ne vidim u proračunu da su predviđena sredstva za nacionalnu komponentu. Tražili smo, nismo našli. Razuvjerite me. Dakle, izazivam vas retorički da mi dokažete suprotno. I rado bi da mi dokažete suprotno, kao i bih rado da mi dokažete gdje su novci za otočke linije, za agenciju za obalnu i linijsku plovidbu, tu isto fali 40-50 milijuna kuna. Odakle će se to plaćati? Govorimo o iseljavanju mladih Hrvata, radi svakog nas boli i srce i želudac, međutim nema ih 100 000. I prema mišljenju te Europske komisije koju ste ovdje nekoliko puta spomenuli kao kongregaciju za nauku vjere, to je 15-20 000 prema analizi tržišta radne snage. Ja bih volio da nije ni to. Ljudi putuju, usavršavaju se, zarađuju, vraćaju se
i vjerujem da će se vraćati doprinositi svom zavičaju i Hrvatskoj. Međutim, poštovani članovi Vlade, poštovani predsjedniče Vlade, vi ste ovih 40, 50 ili 60 dana, nažalost, u najvećoj mjeri iskoristili za međusobne nesuglasice. Vlada još nije kadrovski ekipirana, ona nije potpuna i dajte konačno počnite nešto raditi. Dakle, ja ne mogu držati figu u džepu i želim vam sve najgore. Naslijedili ste dobro stanje, naslijedili ste jedan zamah, naslijedili ste 5 kvartala gospodarskog rasta koji nije baziran na bjesomučnom zaduživanju, naslijedili ste primarni deficit. Sada ću nešto i pročitati. Dakle, zašto ste odustali od reformi? Vi kažete da nudite reforme. Ja ne vidim ni jednu. Razuvjerite nas. I u ovoj raspravi ćemo vam na sve to skupa uporno skretati pozornost. Sjetite se onih 200 stranica teksta o usklađenim reformama tijekom pregovora o sastavljanju Hrvatske vlade. Gdje je to? Gdje su te velike stvari? Hoće li doći do korektivnih mjera? Mislim da neće. Neće, zato što su naprosto makroekonomski pokazatelji i fiskalni pokazatelji bolji. To ste dobili na stolu. I mi ćemo se lagano micati sa tog radara. Ove brojke koje ste govorili su i koje je isticao ministar financija u principu točne, ali ste propustili reći da oni proizlaze iz izvršenja proračuna 2015. To vam je ostavljeno. To je dobro čuvana imovina i dobro čuvana reputacija. A reputacija Hrvatske, naša domovina od 4 milijuna i 500 tisuća ljudi, 56 tisuća kvadratnih kilometara kopna, jedna od najvrijednijih stvari koje imamo. Ako je krenemo kompromitirati sa razno raznim desničarskim ispadima, ostaćemo bez dobrog glasa. A reći ću vam šta je moj dojam, zašto je Hrvatskoj pao kreditni rejting i zašto to nije toliko bitno, kao što sam rekao na početku, ali zašto se to ipak dogodilo. Ne radi mjera koje je vlada poduzela ili nije, jer nije poduzela ništa, nego radi političkog dojma, radi reputacije. Čujete tu reputaciju, ona za vrijeme naše vlade nije bila loša. Ne mogu reći da je bila sjajna, ali nije bila loša. Nemojmo se kompromitirati. Znate na šta mislim. Pa mi recite da nisam u pravu. Dakle, manje koreografije, oko nekih stvari se nećemo nikada složiti kad je ideologija u pitanju. Naprosto se nećemo složiti jer smo prestari i 2 generacije su prošle. Ajmo se složiti oko toga šta je za Hrvatsku štetno. Šta je poslovno štetno. Šta je štetno za naš kreditni rejting i zašto nam netko o čijim financijama i boljem kreditnom rejtingu još uvijek ovisimo to zamjera i zašto nam može napraviti štetu. Nema nas 100 miliona. Vodimo računa o dobrom ugledu i o dobroj reputaciji Hrvatske. Dakle, povoljna okolnost, ponovit ću još jednom, je činjenica da je naša vlada, neću nazvat svojom, ostvarila u 2015. godini pomak i u gospodarskom rastu i u konsolidaciji javnih financija. Iskoristite to. I ne morate to, ponavljam, jer to ne doživljavam ni osobno ni emotivno, nama stavljati u bilancu. 5 kvartala rasta, industrije, turizma, izvoza roba i usluga, 1,6% rast BDP-a u 2015. Ovo sve što ste vi rekli se nije desilo po duhu svetom, nije se desilo sua sponte, to je rezultat interakcije nekog rada, nekakvih politika, nekakve svjesne djelatnosti jednog kruga ljudi. To je dovelo do rasta proračunskih prihoda iznad prvotnih očekivanja uz ozbiljnu kontrolu rashoda, a prema zadnjim podacima o izvršenju proračuna, a to je 2015. sveli smo deficit centralne države na 8,8 milijardi kuna ili 2,6%. I zato nema ozbiljne opasnosti. Ako budete imalo ozbiljni i odgovorni od korektivnih mjera Europske komisije i nemojmo Hrvate i naše građane time plašiti. Ako samo malo budemo radili, tog neće biti. Dakle, ispod 3% i nikad manje od početka krize i od onog stampeda agregatnog pada gospodarstva od 12%, što je rekao ministar financija, od 2008. do prije godinu dana, od čega se, nažalost, lavovski dio dogodio prije nego što smo mi došli na vlast. Dakle, u 2008. i 2009. godine, odnosno 2009. i 2010. Podsjećam da su nam prognozirali deficit na razini takozvane opće države od 5,6%. Ništa od toga. Kada se konačno svedu bilance, deficit ne bi trebao biti veći od 3,5% BDP-a u 2015.
a primarni suficit, nakon što se odbiju izdaci za kamate, dakle plus 2 milijarde kuna. To je taj mali pomak, ako se dobro radi može biti i velik, koji smo ostavili novoj vladi u nasljeđe. I još jednom, to je glavni razlog zašto o korektivnim mjerama u ovom trenutku ne treba na ovaj način govoriti. Plašimo ljude, tjeramo investitore. Nemojte to raditi. I sada, kad usporedite prijedlog proračuna za 2016. koji smo vidjeli, dakle proračun državni, ne proračun hrvatske vlade, sa izvršenjem za 2015. vidjet ćete da nema nikakve daljne fiskalne konsolidacije, da nema nikakvog značajnog iskoraka. Idemo razgovarati, demantirajte me. I da će to biti kamen spoticanja, političkog spoticanja u mjesecima koji su ispred nas. Od svih najavljivanih reformi ostalo je tek nekoliko mjera koje se prelamaju preko leđa najpotrebitijih, neću reći najsiromašnijih, malog čovjeka. Mali čovjek nije sirotan, mali čovjek je svatko koji je u životu, a svatko jest, stao pred neku veliku instituciju. Bila to banka ili bila to najveća institucija, država. Ona je veća od svakoga. Smanjuju se potpore za prijevoz učenika srednjih škola za 100 milijuna kuna. Ako sam u krivu i ako ste to korigirali, svaka čast. Ako ste to korigirali, međutim, sama činjenica da ste o tome razmišljali i da ste to stavili u prvi nacrt koji je izašao u javnost, govori o neusklađenosti. Pa to ne smijemo dirati. Pa to je razlika između školovanja i neškolovanja za tisuće hrvatskih obitelji u sjevernoj Hrvatskoj, a da ne govorim u Slavoniji i Dalmaciji, koji moraju putovati od Babine Grede do Županje 15 km. Ako imaš dvoje djece, to je financijski trošak koji znači za mnoge prekid školovanja. Kako je uopće došlo do toga da se takva mjera predloži? Kogod ju je uspio korigirati i vratiti u korito, napravio je dobru stvar. Sredstva za sektor obrazovanja su smanjena za više od 150 milijuna kuna. Podsjetit ću da ste još samo prije dva mjeseca napisali, citiram, naš je cilj da se izdvajanja za obrazovanje i znanost svake godine povećavaju za 0,4% BDP-a kako bismo se približili europskom prosjeku. Nismo se približili, nažalost, europskom prosjeku, ništa od toga. Sredstva za nacionalnu komponentu za prugu Rijeka-Zagreb. Gdje je to? Recite mi, možda ne vidim pa krivo govorim. Dječji doplatak je smanjen za 60 milijuna kuna i tako dalje i tako dalje. Neću se više ovako okomljavati na pojedinačne brojke. Mislim da je moja poruka jasna. Ako vam je prihvatljiva, a vjerojatno politički nije prihvatljiva, idemo o tome razgovarati. Smanjili ste sredstva namijenjena za obnovu i stambeno zbrinjavanje povratnika. Slično je i sa potporama djelovanju manjinskih zajednica u Hrvatskoj. Dakle, ne želim vjerovati da je to rezanje sredstava povezano s pitanjem jesu li predstavnici i koji su predstavnici podržali vladu ili nisu. To nije dobro. I da ne nabrajam više. U raspravi koja slijedi čućete sve ono što vam u ovom trenutku objektivno zamjeramo. I ne mogu se oteti dojmu da se radi o proračunu koji je napravljen na brzinu, bez puno promišljenja, a neki od primjera koje sam naveo govore prilog tome, i koji u konačnici idu na štetu najranjivijih skupina u društvu. Izbjegavali smo plitku demagogiju, pro forme govorništvo dok smo bili na vlasti, borili smo se s Europskom komisijom, nismo zdravo za gotovo prihvaćali svaki njihov genijalan prijedlog, jer gledajte, o nekim stvarima moramo početi otvoreno govoriti i lagano ih bilancirati nakon 3 godine u Europskoj uniji. Europska unija i njezinu politiku prema članicama vode birokrati. 4 godine sam radio, ne samo sjedio u Europskom vijeću i znam jako dobro kako to izgleda. Dakle, sve ono što je za nas dobro nije osmislila Angela Merkel, nego jedan lanac dobro plaćenih i dobro tetošenih birokrata koji znaju i misle da znaju što je najbolje za Hrvatsku. Ja ne kažem da oni žele Hrvatskoj loše, ali mi smo ti koji znamo što je najbolje za Hrvatsku i da smo slušali njih i da smo ih bespogovorno kopirali, ovih 5 kvartala rasta si zaboravite, od toga ništa. Dakle, naše vrijeme. Mjere koje smo mogli, koliko ima minuta, 10 ili 15? Vi ste isteklo vam je vrijeme. Nemam pravo više govoriti. Ne. Ispričavam se, hvala, to je sve.